San svake žene je da njezin dan vjenčanja bude divan, sunčan, savršen. I moj je bio takav, više manje. Jedna stvar me poprilično naljutila. Razumijem da svatko ima stvari koje ga ispunjavaju, čine sretnim, ali da je na dan našeg vjenčanja morao staviti baš nju između nas, on i njegova fotooprema. Tko mi je kriv kad sam se udala za fotosnimatelja?